Dobar dan. Danas ćemo probati pojasniti kako doći do jednadžbe pravca u prostoru. Dovoljno nam je imati zadanu neku točku T1 s koordinatama x1, y1 i z1 i nekakav vektor smjera, vektor a, recimo axi plus ay uz j plus az uz k. Dakle, to će biti vektor smjera pružanja pravca. Vektor smjera pružanja pravca. I ovdje, dakle, proizvoljna točka T1 na pravcu P. Mi želimo odrediti jednadžbu pravca. Pokušat ćemo to vizualizirati koliko bude moguće u koordinatnom sustavu u prostoru. Recimo, dakle, imamo klasični desni sustav s koordinatnim osima te točku u prostoru T1 koja je zadana i naravno vektor smjera pružanja pravca, recimo ovako, to je vektor A. Pravac je jasno, dakle, na jedinstven način odrađen upravo pomoću tog vektora i ove točke. Ovako sad možda ću malo korigirati koordinatni sustav kako ne bi možda ispalo baš da se radi o pravcu kroz ishodište, ne mora nužno biti. Mogu promijeniti boju, malo nek bude dominantnija boja pravca. Znači pravac P se pruža u prostoru. Ono što nas zanima jest relacija koja će opisivati, odnosno na neki način povezivati koordinate opće točke T na pravcu sa definicijskim elementima zadane točke T1, njenim koordinatama i vektorom smjera A. Ono što se može ovdje zaključiti je da u slučaju kada imamo još jednu točku, opću točku na pravcu, tada vektor koji možemo formirati, vektor T1T ili vektor TT1, sasvim sve jedno, znači kojeg god promatrali, bit će evidentno kolinearan sa vektorom A. Znači, vektor T1T kolinearan je s vektorom A. Posljedica ove tvrdnje, kao zaključak koji se može izvesti, dakle, postoji nekakav skalar, recimo lambda, u skupu realnih brojeva, sa svojstvom da je, recimo, T1T lambda puta po vektor A. Odnosno, ukoliko bismo sada uveli koordinatni zapis tih vektora, T1T, dobit ćemo tako da od koordinata točke T oduzimamo koordinate točke T1, pa ćemo imati x minus x1 uz i plus y minus y1 uz j plus z minus z1 uz k. Isto je što i lambda što množi axi plus ayj plus naravno az uz k. Ovdje ćemo s desne strane pomnožiti lambda sa svakim, dakle primijenit ćemo distributivnost. Lijevu stranu ćemo prepisati i imat ćemo dakle klasično izjednačavanje linearnih kombinacija x minus x1 uz i plus y minus y1 uz j plus z minus z1 uz k je lambda axi plus lambda ay uz j plus lambda az uz k. U ovom trenutku, dakle, tvrditi da su dvije linearne kombinacije jednake, isto je što i zahtijevati da su koeficijenti uz odgovarajuće jedinične vektore jednaki. Dakle, broj uz i s lijeve mora biti jednak broj uz i s desne i tako dalje, što znači da imamo relaciju x minus x1 je isto što i lambda što množi ax. Također imamo y minus y1 je lambda što množi ay, te z minus z1 je lambda što množi az.
Ovo je dakle ključan set relacija iz kojih ćemo izvesti odmah čak dva oblika jednadžbi pravca u prostoru. Ići ćemo najprije u smjeru kanonskog oblika, znači ono što možemo primijetiti je da bismo mogli zapisati lambdu iz svake od ovih relacija kao lambda je x minus x1 kroz ax, odnosno lambda je y minus y1 kroz ay, odnosno iz treće relacije lambda je z minus z1 kroz az. S obzirom da su lijeve strane jednake, onda i desne moraju biti jednake, te dolazimo do zapisa x minus x1 kroz ax, isto je što i y minus y1 kroz ay, isto je što i z minus z1 kroz az. I ovaj oblik nazivamo kanonski oblik jednadžbe pravca. Pri tome ćemo čak zbog predloška kakav je zapisati i kroz nula u slučaju da je neke od koeficijenata uz i, j ili k u vektoru smjera pružanja pravca, ukoliko je taj koeficijent jednak nuli, pisat ćemo kroz nula, ali nećemo to pokušavati izračunavati jer iz ovog predloška ćemo samo uspješno zaključiti oblik jednadžbe pravca, odnosno iz ovog oblika ćemo zaključiti koja je točka na pravcu i kako glasi vektor smjera. Znači ono što je u ovom predlošku jako dobro je činjenica da odmah možete pročitati koordinate točke na pravcu x1, y1, z1, znači kanonski oblik jednadžbe pravca kroz x1, y1, z1, dakle to možemo pročitati, kao što ćemo pročitati u smjeru vektora axi plus ay plus az uz k. Dakle, pročitat ćemo i sad možemo odalje uzeti primjer, dakle odredi jednadžbu pravca, znači kako glasi jednadžba pravca kroz, sad izmislite točku, ne znam, 3 minus 2, 1 u smjeru vektora, ne znam, 2i minus 7k. Dakle, mogli bismo formirati onda kao štreberski točka t1 ima koordinate 3 minus 2 i 1, pa su nam x1, y1 i z1 poznate koordinate te zadane točke. A vektor smjera a će imati zapis 2 uz i plus štreberski 0 uz j plus, pardon, minus 7 uz k. I onda poznajemo dakle ax, ay i az i samo složimo predlož po predlošku kako je ovdje navedeno. Znači jednadžbica kanonskog oblika ide po predlošku. Jednostavno ćemo imati, evo prepisat ćemo predložak x minus x, x1 kroz ax je isto što y minus y1 kroz ay je isto što i z minus z1 kroz az. I jednostavno popunimo, imat ćemo x minus 3 kroz ax je 2, isto je što i y minus y1, dakle y plus 2, jer imat ćemo minus po predlošku i minus u koordinati, kroz ay je 0 i to je onaj dio koji trebamo nekako zažmiriti i zapisati. Jer taj razlomak u jednom trenutku nećemo pokušati izvrijedniti i provesti zaista to dijeljenje s nulom, nego koristimo zapis kao predložak za jednadžbu. Te imamo još, dakle, z minus 1 kroz az, a to je kroz minus 7. Naravno, sve to je na neki način jednako onom koeficijentu lambda koji kazuje koji je odnos vektora t1t i vektora smjera a. Evo, ovo će biti rješenje, dakle, ovo je kanonski oblik jednadžbe tog pravca. Naravno, rekao sam da ćemo odmah iz ovog kompletića relacija izvesti i drugi oblik jednadžbe pravca, a taj
jednostavno dobijemo tako što ćemo prebaciti minus x1, minus y1, minus z1 i svake od ovih relacija na desno, pa ćemo imati x je jednako x1 plus lambda što množi ax, y je y1 plus lambda što množi ay, i z je z1 plus lambda što množi az. Pri tome ovdje lambda egzistira i mora se naglasiti da je lambda realni broj koji god hoćete. I za svaki izbor, različiti izbor realnog broja lambda, dobit ćete neku drugu točku u prostoru. Pošto realnih brojeva ima neprobrojivo beskonačno mnogo, upravo toliko ćete dobiti i točaka na pravcu. I to je na neki način odmah i možemo reći nije ni potvrda ni dokaz, nego jednostavno, a može se reći da se time potvrđuje zaista ona izjava da realnih brojeva ima onoliko koliko ima i točaka na pravcu. Znači ovo zovemo parametarski oblik. Oblik jednadžbe pravca. Ono što je također interesantno je da u tom obliku možete pročitati koeficijente koje, znači ukoliko zamislimo plusevi, moraju biti koeficijenti koji se pojavljuju uz lambdu su koeficijenti vektora smjera. I također imate i koordinate poznate točke na pravcu. Pardon, ovo ćemo ukloniti. Što znači, ukoliko imamo isti primjer kao malo prije, dakle, rekli smo točka je zadana u ovom primjeru 3 minus 2, 1. Znači, ukoliko imamo pravac kroz 3 minus 2, 1 u smjeru, imat ćemo onda znači 2i minus 7k. Opet bi mogli složiti kao štreberi, dakle točku t1 s koordinatama 3 minus 2, 1 i vektor smjera a glasio bi 2i plus 0 uz j minus 7 uz k. Parametarski oblik jednadžbe pravca jednostavno zapišete ovaj kompletić od tri relacije uz obvezni naglasak da je lambda bilo koji realni broj. Dakle, x je jednako x1, a to je 3, plus lambda puta po ax, a to je 2. Pa bi mi zapravo to napravili da je x jednako 3 plus 2 lambda. Pa bi ovdje imali y je dalje, dakle y1, to je minus 2, plus lambda puta po 0, što znači y je minus 2, dakle pravac se sastoji od svih onih točaka koji imaju y koordinatu minus 2, između ostalog. Te z je jednako z1, a to je ovdje 1, plus lambda što množi, vidite sada minus 7, dakle to je az, pa bi rekli aha, z je 1 minus 7 lambda. I ovo troje zajedno sa tvrdnjom lambda realan broj predstavlja parametarski oblik jednadžbe pravca. I to je dakle sva mudrost. Znači, mi moramo upamtiti na neki način ova dva oblika, kanonski oblik i parametarski oblik, to su vam predložci u koje popunjavate koordinate zadane točke na pravcu i vektora smjera. Naravno, primijetite da ovo je priča u tri dimenzije. Ako bismo reducirali za jednu dimenziju, pa i pričali u ravnini, onda sve ovo ostaje isto, samo ukidate komponente koje se odnose na z. Znači, tada ne biste imali ovu priču i ne biste imali treću jednadžbu, imali biste parametarski oblik jednadžbe pravca u ravnini, odnosno kanonski oblik jednadžbe pravca u ravnini.
Što znači da priča o tome kako je vektor, pravac određen sa točkom i vektorom smjera je univerzalna priča koja vrijedi i za pravce u ravnini. Naravno, mi smo do sad uvijek radili priče o pravcima koji su određeni sa, ne znam, dvije točke ili točkom, jednom točkom i nagibom, što je otprilike vidite u kojem smjeru ide. Jer nagib u biti određuje i smjer pružanja pravca. Mi smo i radili ilustracije još u drugom razredu, kada se dvije ravnine sjeku, se to događa uvijek duž nekog pravca. Ja ću sad ovdje čisto bez veze napraviti neku ilustraciju. Taj pravac je naravno presječnica, P, a jednadžbe smo radili, dakle jednadžbe su, ne znam, P1 i P2. I P1 presjek P2 je pravac P. Znači presjek dva skupa točaka je treći skup točaka. Ono što je zgodno da su ti skupovi točaka sada analitički zapisivi nekakvim jednadžbama. Jednadžba prvog pravca je A1x plus B1y plus C1z plus D1 jednako 0. Jednadžba druge ravnine, ne znam, sam rekao malo prije prvog pravca, ne prve ravnine, i sada druge ravnine. A2x plus B2y plus C2z plus D2 jednako je 0. I vi znate dobro, kada tražimo presjek dva objekta, rješavamo sustav njihovih jednadžbi, što znači da ovdje potrebno riješiti sustav dvije jednadžbe s tri nepoznanice. Takav sustav nije dovoljno određen, pa ćete sigurno imati priliku jednu nepoznanicu proglasiti i parametrom. Znači, odavdje vi možete iskazati jednu nepoznanicu preko preostale dvije i to uvrstiti u onu drugu jednadžbu i rješavati. Znači, u takvom slučaju lako ćete dobiti, mi to sad možemo izganjati u vrlo općem slučaju, riješiti zapravo kako izgleda priča sa općim simbolima, iako je puno lakše to činiti u svakom pojedinom konkretnom slučaju. Znači, zaista vi ćete rješavajući ovakav sustav morate moći dobiti ili kanonski oblik ili parametarski oblik jednadžbe pravca. Ako bismo to radili općenito, to bi zapravo bila skuplja pitanek tepsija. Počnemo jednostavno zadati si dvije ravnine, recimo P1 npr. P1 je, ne znam, 2x minus 3y plus z minus 1 jednako 0 i P2 je, ne znam, x plus y minus 2z plus 3 jednako 0. I idemo utvrditi pravac, odnosno jednadžbu pravca koji će biti presječnica ove dvije ravnine. Na primjer, mogli bismo iz druge jednadžbe, znači ovo je druga jednadžba, ovo je prva, pa možemo reći ovako, iz druge slijedi x je jednak minus y plus 2z minus 3. I sada to možemo ubaciti, dakle ubacimo u prvu jednadžbu, pa ćemo imati zapravo 2 puta po minus y plus 2z minus 3, dakle 2 puta po x, minus 3y plus z minus 1 jednako 0. Što znači, u ovom trenutku mi znamo x je iskazan preko y i z. Sada ćemo ovdje dobiti relaciju koja ima samo y i z ove, pa ćemo ili z preko y ili y preko z, što god bude izglednije i jednostavnije za zapisati. Dakle, imamo minus 2y plus 4z minus 6 minus 3y plus z minus 1 jednako 0. I sada ćemo, dakle, sračunati veličine iste vrste. Dakle, imat ćemo minus 5y plus 5z i imat ćemo ovdje minus 7 jednako 0. I ovdje možemo sad izraziti, recimo, z preko y, pa ćemo ići slijedi, dakle, 5z je isto što i 5y plus 7. Nakon dijeljenja ili množenja sa petinom ili dijeljenja sa 5, imat ćemo z je y plus 7 petina. Što znači, z je iskazan preko y. Pa sada možemo to vratiti i u
iskaz x-a, pa ćemo imati nakon toga, aha, x je jednak minus y, kao što tu piše, minus y, pa plus 2z, plus 2 puta ono što z jest, a to je y plus 7/5. I doznat ćemo da je, dakle, x jednak, vidimo sad ovako, minus y plus 2y bit će y plus 14/5. I mi imamo sada iskazan i x i y, x i z preko y. Znači, znamo da je x, možemo sad reći, dakle, taj y preko kojega su iskazani preostale dvije nepoznanice, on je taj parametar. Dakle, za njega nemamo nikakvo ograničenje. Znači, stavimo da je y jednako lambda. Zato što su i z i x iskazani preko y. Pa ćemo imati, aha, x je 14/5 plus y, a y ćemo zvati lambda, i to nam druga relacija kaže, y je jednak lambda, i z je lambda plus 7/5, i lambda nije ništa drugo nego realan broj, i ovo je parametarski oblik jednadžbe pravca. Naravno, mi to možemo posložiti malo bolje, na način da to bude evidentnije. X je jednak, dakle, 14/5 plus lambda. Y je 0 plus, znači ovo je lambda puta po 1, ovo je također 0, pošto nemamo broja, plus lambda puta po 1. I z je 7/5 plus, opet vidite, lambda. To je znači lambda puta po 1. I mi sada znamo, znači, a lambda je parametar koji je realan broj. Sada mi znamo, dakle, uzeti odavdje iz ove priče, mi lako uzimamo koeficijente vektora smjera, dakle, vektor smjera, dakle, ovo vam je ax, ovo vam je ay i ovdje je az u svakoj od odgovarajućih jednadžbi. Vektor smjera je zapravo vektor a koji glasi 1 uz i plus 1 uz j plus 1 uz k, odnosno jednostavno i od k, i plus j plus k, a ovo tu pak ispred lambdi nije ništa drugo, nisu ništa drugo nego iskazane koordinate točke t. t1, x1 je 14/5, y1 je 0 i z1 je 7/5, i to su zapravo koordinate, dakle, koordinate jedne točke na pravcu. Vrlo, vrlo jednostavna priča iz koje, dakle, ukoliko dobijete kanonski ili parametarski oblik, vi čitate iz jednadžbe koordinate jedne točke na pravcu i čitate koeficijente u zapisu vektora smjera tog pravca. Naravno, sad se može pitati, a kako bi glasio kanonski oblik jednadžbe ovog pravca? Pa jednostavno, iz svake, kao što smo to radili i u izvodu, iz svake od ovih jednadžbi izrazite lambda. Znači, ako odavdje idemo sada tražiti kanonski oblik. Izrazi lambda iz svake jednadžbe. Što znači iz prve jednadžbe, pardon, malo ćemo to vratiti ipak. Iz prve jednadžbe lambda će biti jednak 14x minus 14/5. Što bi mogli zapisati, lambda, pošto će se dijeliti sa 1, jel, mogli bi zapisati x minus 14/5 kroz 1. Iz druge jednadžbe lambda bi bio y minus 0, odnosno samo y, jel? Ali ćemo mi zbog predloška to jednostavno y minus 0 kroz 1, to je ovaj 1 s kojim bi se trebalo dijeliti. Iz treće jednadžbe lambda je jednak z minus 7/5,
kad se jednostavno prebaci 7 petina, međutim generirat ćemo nazivnik dijeleći sa 1, lambda je z minus 7 petina kroz 1 i sad sve jednostavno kao i u izvodu. Lijeve strane jednake moraju biti i desne i odatle dobivamo kanonski oblik jednadžbe pravca. X minus 14 petina kroz 1, isto je što i y minus 0 kroz 1, isto je što i z minus 7 petina kroz 1 i opet možemo pročitati koordinate točke, dakle 14 petina, dakle koordinate točke 14 petina, 0 i 7 petina, pazite na ovaj minus ispred, on mora biti prisutan po predlošku, ako je tu plus, onda je zapravo taj plus minus minus, pa je koordinata negativna. A dolje jednostavno što god već jest, jesu koeficijenti u zapisu vektora smjera, a on je ovdje evidentno sa koeficijentima 1, 1, 1. Evo, prilično kratko i jasno. Dakle, naučili smo kako glasi kanonski oblik jednadžbe pravca, kako glasi parametarski oblik jednadžbe pravca, te kako odrediti jednadžbu pravca u presjeku dvije ravnine.